Dobar večer, Pasko. Dobar večer, poštovani gledatelji. Nalazimo se u Vukovarskoj ulici povodom obilježavanja jedne tužne obljetnice pada grada Vukovara, koji je postao simbol slobode Hrvatske države. Danas ćemo svijeće zapaliti za sve one koji su svoje živote ostavili u borbi za taj grad, ali i sve žrtve koji su živote ostavili u borbi za našu Hrvatsku državu. Danas je s nama tu i gospođa Lukšić, koja je ujedno i predsjednica civilnih stradalnika u Domovinskom ratu naše županije. Gospođo, dobar večer vam, dobrodošli u naš dnevnik. Dobar večer, evo iz Vukovarske ulice, evo nas na mjestu gdje duže cijele ulice gori svjetlo. Svjetlo koje daje i šalje poruku mira, svjetlo s kojim se prisjećamo svih stradalih branitelja, civila i djece u Domovinskom ratu. Svjetlo koje nosi poruku da nikad se ovo više ne dogodi nigdje na svijetu, da ratovi fermaju, da se ljudi jednostavno, da vjeruju jedni drugima, da poštuju jedni druge, da vole jedni druge. I šaljemo poruku iz Vukovarske ulice svim građanima Hrvatske da večeras na svojim prozorima upale svijeću mira i da se na taj način prisjete svih stradalih koji su svoje živote utkali u našu lijepu Hrvatsku. I s dužnim pijetetom se prisjećamo zaista svih žrtava, jer znamo da je Vukovar i Škabrnja su gradovi sa posebnim pijetetom i zbog toga moramo to održavati. Ne smijemo dozvoliti da se zaboravi i treba da bude povijest budućnosti naših generacija. Grad Vukovar, isto kao i grad Dubrovnik, pretrpio je brojne žrtve u ratnim godinama. Recite mi, sjećanje na naše najmilije koji su živote izgubili, je li ono ikad postaje lakše tijekom godina? Sjećanje godinama ne blijedi i neće izblijediti. Svake godine je sve teže i gore. Nažalost, teško je zaboraviti dio srca kad vam se otkine. Teško je živjeti u svijetu gdje najmilji nije više uz vas. Teško je živjeti jer život prije rata ste imali sasvim pristojan, život pun ljubavi, život pun svjetla. Sad dalje moramo se truditi da i dalje zadržimo tu ljubav, tu snagu, tu vjeru u dragoga Boga, jer jedino uz njega možemo nadvladati sve ove nedaće koje nas evo u posljednjih mjeseci također su nas obuzele i jednostavno moramo moliti dragoga Boga da se riješimo svih ovih nedaća i uvijek se prisjećati prošlosti. Ne smijemo je zaboraviti, jer ko nema prošlosti nema ni budućnosti. Treba djecu podsjećati na ovo, treba djecu upućivati, pričati. Ne smijemo ih opterećivati, nije potrebno, ali jednostavno kroz jedan vid obilaženja, paljenja svjetlosti, priče uz roditelje, nastavnike, cijelo društvo, mislim da ovo može ostati zauvijek u sjećanju. Puno puta ste govorili kako se nedovoljno sjećamo i svih civilnih žrtava našeg Domovinskog rata. Je li danas u 2020. godini ista situacija? Pa evo, ja večeras za ovu temu ne bih ništa grubo, zaista šaljem poruku mira, ljubavi, poštovanja cijelog hrvatskog naroda, svi da budemo jedni za drugo, da poštujemo jedni drugi. A nadajmo se da će proradi svijest jednoga dana, pa da i oni koji nisu nekoga poštovali, da će se možda pokajati, donijeti neku bolju odluku i da će to na kraju svjetlo svima nama gorjeti. Da ćemo iz ovog tunela beznađa i svega ipak na kraju, daj Bože, da ugledamo svjetlo. Gospođo Lukšić, puno vam hvala. Nastavak u cijeloj Hrvatskoj zapalit će se svijeće za sve žrtve Domovinskog rata koji su svoje živote dali kako bi mi danas ovdje mogli hodati i živjeti slobodno.